Vijećnici Pulskog gradskog vijeća na jučerašnjoj sjednici gradskog vijeća usvojili su odluku o raspisivanju referenduma na kojem će Puljani imati priliku izjasniti se o gradnji hotela na Valkanama. Referendum će se održati 9. listopada prema prijedlogu inicijative Referendum za Lungomare, koja je isti inicirala prikupivši 12.925 potpisa koje su predani Ministarstvu pravosuđa i uprave, a koje je dalo pristanak za njegovo održavanje. Referendumsko pitanje glasi jeste li za izmjenu generalnog urbanističkog plana Pule, kojom će se u cijeloj zoni obuhvata važećeg urbanističkog plana uređenja Lungomare ukinuti mogućnost gradnje hotela, drugih turističkih smještajnih kapaciteta i stambeno-poslovnih građevina. Važno je istaknuti da je odluka na referendumu obvezatna, a gradsko vijeće prije proteka roka od godine dana od dana održavanja referenduma nema pravo donijeti pravni akt ili odluku koja je sadržajno suprotna odluci donesena na referendumu. Lokalni referendum provodi povjerenstvo za provedbu lokalnog referenduma grada Pula i odbori za provedbu glasovanja na lokalnom referendumu. Milan Rašula predložio je predsjednici gradskog vijeća da se Alekseju Orelu i predstavnicima građanske inicijative za referendum omogući prije referenduma obraćanje vijećnicima. Među ostalim, na sjednici su većinom glasova uz 17 za te 4 glasa protiv vijećnika Možemo izglasane i druge izmjene urbanističkog plana uređenja Lungomare, čime je omogućena gradnja nogometnog igrališta za djecu nogometnog kluba Uljanika. To je za svu djecu. To nije primarno za NK Uljanik, primarno je za NK Uljanik, ali je za svu djecu našu. Ako zadovoljimo sve uvjete i kriterije koje trebaju biti, i ne samo za nogomet, nego i za ostale sportove, turnire, susrete i tako dalje. Jako želim naglasiti jednu rečenicu. Teren je potreba. Teren je potreba, javni interes građana, jednako kao nešto drugo što je javni interes građana. Prema tome tu ne vidim nikakvu razliku, nikakvu distinkciju. Također većinom glasova izglasana je odluka o davanju prethodne suglasnosti na opće uvjete i isporuke komunalne usluge parkiranja na uređenim javnim površinama grada Pule. Na sjednici su jednoglasno usvojeni i novi članovi kazališnog vijeća, a to su Vito Pauletić, Sanela Pliško i Michael Mikolić.